reći da je dobar dan. Svi mi, evo, osjećamo se pripadnikom stradalih pripadnica i pripadnika Oružanih snaga. Izražavam najbolju sućut u ime ministra obrane gospodina Branovića, ime svih nas ovdje u svojoj osobnoj ime. Znamo da je ovo nešto što jako interesira hrvatsku javnost. Hvala vam na ovakvom velikom odazivu i mogućnosti da na neki način damo najkonkretnije informacije što to Ministarstvo obrane i Oružane snage i sve službe koje djeluju u ovom sustavu rade na prevenciji i suzbijanju ovakvog nemilog događaja koji, nažalost, eto, uvijek ima, nekada više, nekada manje, u ovoj godini, nažalost, već dosta. Nije individualno da jedna ova smrt, prerana smrt, ubitak vojnika ili vojnika, odlazak na ovakav način hrvatskih građana, ali i naših vojnika, nije vezan za službu. Da nije počinjen u prostorima naših vojarni, naših sustava, da se on dogodio, nažalost se dogodio, ali dogodio su se svi nekako izvan prostora, izvan sustava, izvan službe. Hvala vas, pozdravljam, hvala još jednako na odazivu, izražavam duboku sućut. Volio bih da nikada više ne moramo stati ispred vas koji informirate hrvatsku javnost zbog ovakvih stvari, nego da se nalazimo ovako u velikom lijepom broju zbog nekih ljepših stvari, zbog opreme napredovanja, zbog boljeg uključivanja hrvatskog vojsku, kao za što veći broj ljudi stvaranja jedne velike sigurnosti koju svi naši građani, većina naši građani uvijek ima kada spominjamo hrvatsku vojsku. Znamo da je hrvatska vojska uvijek tu, kad je najpotrebnije, kad je najstresnije, da uvijek ustače pomoć. Sa vojstvom Oružanim snagama se smatraju jednim od trećih oblika svojih događaja. I kao takva, oni se prate, analiziraju, stigljen da nešto manje, da se kupuju svoje preventivne mjere. I tim pitanjima se bavi, naravno, zapadni bilanac, cijeli zapadni bilanac u Oružanim snagama. Bavi se sigurnosne službe, vojna policija i psihološka i zdravstvena sigurnost u Oružanim snagama. U zadnjih 20 godina, dakle od 2001. godine do danas, 2011. godine nije bilo ni jedan slučaj samoubojstva u Oružanim snagama. U svim drugim godinama smo imali slučaje samoubojstva. Još sam kazati da u svim ovim slučajima i snagama sudjeluje civilna policija, naravno ostali organi, naravno sudjeluje vojna policija. Obzirom da su se početi događaja dogodila relativno nedavno, istrage još trajaju i mi doista nećemo ovdje sad iznositi do kakve detalje vezano za istrage. Još jednom, mi u Oružanim snagama ćemo poduzimati mjere, naravno ćemo analizirati što se događa, jer već sad, dakle, imamo jedan porast u odnosu na prethodne godine. Nadamo se da do kraja godine toga više neće biti. Imamo već plan mjere koje moramo poduzeti i učiniti sve što moramo učiniti da eventualno prepoznamo i spriječimo takve događaje. Dakle, ono što bih htjela reći, sustav prevencije unutar Oružanih snaga, ono što mi imamo od samog početka, dakle od samog ulaza i začasnika i dočasnika, isto tako, prvo da se liječnički pregled i koji može psihološko testiranje, nakon toga imamo i specifične metode aktivnosti
koje se odnose na psihološku prevenciju ovisnosti, psihološku prevenciju nasilja u obitelji i kad je kraj karijere, pomažemo ljudima koji u ovom zemlju sustave razgovara se sa njima, tako da se na određeni način prilagode i priviknu na cijeli život. Ja ne rekomendujem.